Kada nekome poželimo da živi 100 godina, često ni sami ne vjerujemo da se tolike godine mogu doživjeti. Oni rijetki, poput bake Stake iz sela Ljubogošta, nam kazuju da je moguće. Iako već u 103. godini života, ova starica vedrog duha još uvijek voli izaći, prošetati ispred kuće i ogrijati se na blagom oktobarskom suncu. Rođena u maju 1918. godine, baka je za života proživjela nekoliko ratova, teška i dobra vremena, ali selo nikada nije napuštala. Rodila 4 sina, 1 ćer i imam unučadi, 9 unučadi, a 20 preunučadi. I tako fino mi bilo i danas mi fino me gledaju. Nemam kakve bolova, nemam ništa. Dobro mi je pa. Iziđe malo nodi. Ako je vjetar, odmah se vratim u kuću. Ako nema vjetra, malo šedim i tako to. Pa dokle, kako ne znam. Ni kozmetički preparati, niti savremeni lijekovi nisu zaslužni za vitalnost i dug život bake Stake, već isključivo genetika, rad i umjerenost u svemu. Ja sam se rodila na selu i od rođenja. Trošla, najviše sam trošla ovakovi bijeli i mrs i to i fino. Nije me boljilo nikad, nisam doktor išla, nikad. Ni djeca, svoj rodila nisam doktor išla, nikad. Zdrava sam bila uvijek, uvijek sam pomalo pijukala. Uvijek je bilo rakije, uvijek se peklo, svake godine je pekla se rakija. I uvijek bilo i pomalo. Nisam nikada, malo, pomalo, samo malo. Nisam se napijala, nisam ništa. Fino bilo. Baka sada živi sa najmlađim sinom Čedom i njegovom porodicom. Posla u domaćinstvu ima svaki dan i oduvijek je i bilo. Uz pomoć nasljednika sve se stizalo, iako se nekada radilo sve ručno. Uvijek je puna kuća bila nas. Po 8, 7. Kako kad neko ode, neko malo razilje se i tako. Uvijek je imala obaveza, ali radila uvijek. I uvijek je raspoložena bila. I sad ja kao dok je mlađa, valjda i to i održavala. Nije nikad neki luksuz. Ona sad pola čaše rakije popije, tako dok je mlađa bila. Nije nikad kafu pila 2 puta dnevno. Tako, rano domaću. Uvijek. Samo imala obaveza. Tiče rada, to je radila. Ja sam to tolike godine bila. Nikad mi nije bilo ništa za rad, ništa na svijet. I grabili, i kupili, i kosili, i sve. A sve sa mnom, sve djeca. Sve su oni prvi, pa ja pomalo. Sve. Sve, Boga mi. Sijali. Žito, kumpire, grad. Svašta sijali, grašak, što se gođe jede, sve sijalo sve. I sijet se živilo i fino bilo i sve. Da li biste vi voljeli da ste život proveli u gradu umjesto na selu? Ne bi ja voljela. Ja sam voljela na selu, taču grad. Ja sam voljela na selu, fino. Odeš, ako ti šta treba, odeš, djeca te donesu nešto, nešto odeš i ti ako ti treba, eto pali, časom odeš. Porodične zajednice su sve rjeđe u današnje vrijeme. Ipak u domaćinstvu Poljakovića žive 4 generacije. Iako nisu svi željeli pred kamere, snaha Zdravka nam je ispričala kakav je život žene na selu, jer često se kaže da je teret kuće na ženskim leđima. Na selu je lijepo živjeti, sam treba raditi puno. Neka se umoriš, neka ne umoriš, ali moraš ići raditi. Neka ti je lijepo nekad. Sve zavisi za vremena. A može se lijepo raditi, može se lijepo živjeti, da je baš lako nije. Ali nije nigdje lako ako se neće raditi. Ako ne radiš i nemaš ništa. I u kući, i u štalu, i u njivu, i svugdje mora otići. Pomažu i djeca i muž i sve, ali viću, ajde i ti opet ovamo, najsigurniji. Premda ja to nisam toliko sigurna, ali ajde vjeruj malo u mene više i tako. Pa se ide da radi. Sna i sinovi, i djeca, i unčad, sve radi. Nema to, neće, hoće svako. Ova je sna sa mnom, ona radi s nama sve što god treba, ide s nama radi. Pošalje i djecu u školu, i dočeka, i muža, i tako. Koji svak.
a svako vrijeme nosi svoje breme. Sela ostaju prazna, djevojke se sve manje interesuju za starinske poslove i život na selu. Kako kažu naši domaćini, omladina sve više bježi od teškog rada. Vrijeme je to donijelo svoje. Vrijeme. Sve. Mene je interesovalo malih noga da nešto naučim da radim o starini. A sad najviše uči, završi školu, fakultet, ode njim, ne interesuje sela, ne interesuje ovaj seljački posao. Šta će? Može i biti bolje i jest. A neko mora i na selu. Nestala je podost naroda, podost praznije kuća. Nestalo, ode, siđe, neće da radi, svijet i siđe, ode. A ja neće. Ima i ostalo, ima i evo od u nas, ima vedjetri kuće, ostalo je. Jete, neće svi da radi. A mora se raditi, džabe. Mora se raditi. Mora. Uz želju da je zdravlje posluži još mnogo godina, baku Staku ostavljamo da uživa u svom miru i miholjskom ljetu, a nama za puta jabuke kao u prošla vremena kad se darivalo od srca i iskreno radovalo tome.